vidjeti, evo ga, prvo proglašenje i odmah skok u vis, dolazi na Mana Šimić, tu je Rud Bejtija i Marija Kućina, evo prve tri koje će sada primiti medalju ovdje. Još ima dosta ljudi na stadionu, još svi zajedno možemo pozdraviti i Anu Šimić, koja prvi put u svojoj karijeri, vjerujemo ne i zadnji, osvaja eto, medalju na velikom natjecanju. Sedma ukupno za Hrvatsku od osamostaljenja na evropskim prvenstvima. Slatka nam i draga definitivno za jednu djevojku koja je to zaslužila svojim radom, poštenim odnosom prema sportu. Ona je studentica upravnog prava, sve stiže, sve je uspjela napraviti u toj svojoj karijeri, ali taj iskorak, evo, Španjola će dodijeliti medalju do predsjednik Europske atletske federacije, naravno. Možda i budući predsjednik. Da, jer Virc odlazi. Ana Šimić, brončana medalja, bravo Ana, veselimo se svi njezinoj prvoj velikoj medalji, dokazala je u Dijamantnoj ligi ko je i što je, a sada i na ovom puno težem natjecanju, treba proći kvalifikacije gdje treba 2 sata se natjecati, ovdje uspjela je nadmašiti sebe osobnim rekordom 199 cm, eto, osvojila je ovu medalju. Čestitke još jednom, Ana. Srebrna medalja odlazi nam u Rusiju. Marija Kućina, djevojka budućnosti, definitivno. Još je fali iskustva što ima Bejtija. I možda je to baš bio i taj presudni element danas u finalu, ali pokazala da sljedećih godina će biti veliki zalogaj. Veselimo se već sljedećim natjecanjima. Kućina, 21 godina. To će biti strašne olimpijske igre u Riju. Još kad se tu i Amerikanke priključe, sjajna borba će biti već sljedeće 2015. godine.